Često vidim ljude u teretani kako rade nepravilno trbušnjake. Neki čak rade tako da bi se mogli i ozlijediti. Pa evo sad ću vam pokazati u videu kako možete pravilno raditi trbušnjake, da ne može doći do nikakve ozljede i tako da izolirate da rade samo trbušnjaci. Pogledajte u videu. Legnemo se na pod, stopala dignemo prema gore, koljena su nam savinuta po 90 stupnjeva i zarolamo zdjelicu prema sebi i stisnemo svjesno trbušnjake kako bi donji dio leđa bio na podu. Zatim rukama pridržavamo samo težinu glave, ne vučemo rukama glavu u zrak. Gore se podižemo što više, znači lopatice ramena dižemo u zrak, a u donjem položaju pazimo da donji dio leđa se ne digne od poda. Znači svjesno držimo čvrsto trbušnjake kako bi leđa bila na podu. Prema gore idemo malo brže, a prema dole sporije i gore izdisaj, a dole udah. To su bili trbušnjaci, a ako imate bilo koju vježbu ili spravu da ne znate kako se na njoj pravilno radi, napišite mi dole u komentaru ili mi pošaljite poruku i snimit ću sljedeći video. Bok!